ovaj grad je doživio da pojedina poduzeća su podijelila veći broj otkaza ili su se u potpunosti zatvorili pogoni. Stoga je naša inicijativa bila da grad pokuša iznaći mjere radi oživljavanja gospodarstva na području grada Iloka, odnosno određivanje razvojnih prioriteta na području grada Iloka. Hoće li smo mi ići na razvijanje gospodarstva ili ćemo se okrenuti ka agroturističkom smjeru. Rasprava je bila dobra, konstruktivna, u kojoj su sudjelovali svi vijećnici. Zadovoljni smo sa time i možemo reći da smo došli do zaključka da će ovaj grad gledati da razvojni smjer bude agroturistički. Na tragu toga HSP dr. Ante Starčević, vijećnici, će predstaviti svoje mjere radi oživljavanja agroturizma. Raspravljalo se i o stanju u vinogradarstvu i jedan od zaključaka je da će se održati i sastanak sa vinogradarima, sa vinarima, sa obrtnicima i sa svim drugim gospodarskim faktorima na području grada Iloka kako bi poboljšali standard i iznosli mjere za oživljavanje gospodarstva.